Što se tiče onoga što je postignuto kao dogovor između Plenkovića i sindikata, ako su sindikati time zadovoljni, ja ne mogu biti protiv. Međutim, mi imamo jedan sistemski problem. A taj sistemski problem proizlazi iz Plenkovića, njegovog ega i njegovog ponašanja. Kada liječnici štrajkaju zbog svojih opravdanih zahtjeva, tada se njihovi zahtjevi brzo prihvaćaju. Kada štrajkaju i traže svoja prava, oni koji su u zdravstvenom sustavu slabije plaćeni, kao što su medicinske sestre, medicinski tehničari i drugi, njih se ignorira. Dakle, za suce, pardon, za liječnike može, za medicinske sestre, medicinske tehničare i tako dalje ne može. Onda imamo situaciju sa sucima. Kada suci traže da im se ostvare određena prava i opravdano to traže, problem se rješava u roku od nekoliko dana. Kada to traže drugi ljudi, koji su daleko slabije plaćeni na sudovima, njih se ignorira, pa čak i u nekim istupima i vrijeđa. Ovo je klasični elitizam. Ovo je klasičan elitizam gdje se pogoduje onima koji u nekakvoj društvenoj hijerarhiji su bliže vrhu, a samim time i gospodinu Plenkoviću, a onima koji su dole, za njih Andreja živo boli briga. Dakle, usvajanjem zahtjeva liječnika, on je morao biti svjestan da će se pojaviti i drugi koji imaju životne probleme i koji su mnogo teži. Jer je daleko teže sa 700 ili 800 eura podmirivati svoje mjesečne potrebe nego što je to sa 1500, 2000 ili više. E to je Andrej zaboravio. Jer on očito ne zna kako žive ovi kojima je plaća 700 ili 800 eura. I za njih ga potpuno boli briga.